Dobio sam puno vaših upita, hoću li u utorak u 13 sati doći i osobno podržati prosvijed, veliki prosvjed građana Republike Hrvatske protiv pandemijske interesne mafije koja je okupljena u Hrvatskoj liječkoj komori, ima ih i tamo. Dakle, budući da Hrvatska liječka komora koja je pod patronatom hdz i HDZ tu potpuno upravlja dakle, s tom organizacijom, želi započeti proces oduzimanja liječničke licence cijenjene uglednoj doktorici Almi Demirović i njezinim još nekim kolegama zato jer su ljudi razmišljali drugačije, zato jer su se usudili govoriti drugačije i zato jer su ukazivali na niz nelogičnosti oko pandemije i na koncu oko nekih drugih stvari koje su se tu vrtili. E, tko god iole uđe u materiju znanosti sva znanost je napredovala zato jer se čovjek propitkivao jer je postavljao pitanja dakle znanost nije dogma u kojoj vi morate slijepo vjerovati ili ne vjerovati ako mi možemo propitkivati sve istine ovoga svijeta onda u istinu ne vidim niti jedan razlog zašto ne bi liječnici mogli misliti drugačije e, svjetski epidemiolog Bill Gates, namjerno sam sarkastičan čovjek koji milijarde ulaže dakle, u cjepiva je rekao kako je od covid na razini svijeta 0,2% smrtnost. To su prenijeli mainstream mediji, večernjak i ostala ekipa. Dakle, sada znamo, New York Times je izašao sa tekstom kako konkretno u Sjedinjim američkim državama je užasan broj mladi koji su preminuli radi mjera. Dakle, ne radi covid nego radi mjera. Sada znamo da mRNA ta substanca koja se uštrcava dakle, u ljudski organizam, mlade ljude, djecu, štiti mjesec dana, a nakon toga pada efektivno zaštite na 15%. Moje legitimno pitanje je, hoće li liječnici koji su govorili, na primjer, da je cijepljenje opasno kao pijenje vode, koji su govorili toliko besmislica, koji su ljude nagovarali da se cijepe. Poslije su ljudi, mnogi imali velik broj... E, nuspojava i problema, no vuk pojeo magare. Dakle, država, HDZ, je perfidno tjerao ljude da se cijepe, plašio ih, ljudi su se cijepili, a poslije kad su nastale teškoće, ha, ko vam je kriv? Slobodno ste izabrali, ali ljudi nisu slobodno izabrali, nego su bili pritisnuti. I zato je moje legitimno pitanje, dakle, liječnicima koji se nisu ponašali dobro, jer ima ih dio koji nisu, Danas znamo da lockdown donosi ogromne štete i da čak Fauci ekipa koji su bili zastrašitelji govore kako lockdown ničemu ne doprinosi. A mi smo u Hrvatskom saboru bili svjedoci gdje su zastupnici, ne znam, možemo i SDP-a vrištali na nas kako treba mostovce cijepiti sve što hoda i kako treba ići u strogo zatvaranje. Tko će zato polagati račun? Hm? Politički hoće sigurno kada uskoro dođu izbori u Republici Hrvatskoj. A ja kao zastupnik iz osme izborne jedinice, iz moje rijeke, Skvarnera, iz, iz Drage Istre, naravno da ću doći ispred liječničke komore, zato jer se borim dvije godine za slobodu svakog građanina Republike Hrvatske i borim se za pravo na slobodu izražavanja svojih misli. I ovo je nedopustivo što rade dakle, pandemijska mafija i dalje, sprema nam na jesen neke nove igre, a htjeli bi ušutkati liječnike koji misle drugačije. Neće vam proći, ekipice. Neće vam proći.